Dragi gledatelji, dobra večer i dobrodošli u emisiju Kreativnost kod Luce. Moji današnji gosti su veliki glazbenici na području naše županije, te isto tako i veliki prijatelji. Jedan od njih, kao što je Perica Gulin, dragovoljac je Domovinskog rata, te isto tako i predsjednik Udruge dragovoljaca i branitelja Domovinskog rata na području Lozovca, Gradine, Konjevrata, Goriša i Brnjice. Te isto tako i njegov prijatelj Damir Bukić, koji je veliki glazbenik naše lokalne zajednice. Dragi moji gosti, dobra vam večer i dobro mi došli u emisiju. Dobro večer, hvala na pozivu. A prije nek što počnemo pričati, pošto je jučer bio dan žena, 8. Mart. Tako je. Hvala lijepo. Poklanjam i možemo dalje što se tiče i želim da eto baš na takav način otvorimo to što imamo. Hvala vam puno na ovom prekrasnom poklonu, odnosno ovoj ruži. Gospodine Perica, možete li nam malo kazati nešto o svojoj udruzi? Kad je osnovana Udruga hrvatskih branitelja i dragovoljaca Domovinskog rata na području ovih naselja? Te isto tako, koliko broj članova, koji je njezin cilj i njezina vizija? Pa evo, mi smo znači 2.6.2019. osnovali Udrugu dragovoljaca Domovinskog rata, Lozovca, Gradine, Konjevrata, Goriša i Brnjice. Udruga sad trenutno broji 52 člana. Ima toga još jer široko je ta župa, je naša stvarno široka i tu ima dosta još ljudi koji nisu se učlanili, ali vjerovatno hoće. Cilj udruge je naravno briga o našim braniteljima, o njihovim porodicama, o njihovoj djeci, psihosocijalna pomoć, društvene igre i tako dalje. A isto tako smo u planu i polako to idemo uz realizaciju, napraviti spomen obilježje poginulim hrvatskim našim braniteljima na području Tromilje i poginulim hrvatskim braniteljima sa našeg područja kod crkve Svetog Ivana. To idemo u realizaciju, pošto smo mi udruga koja se financira izričito iz članarina i tako dalje. Kolike su članarine? Godišnje to je 100 kuna po članu. I mi to sad uz pomoć donatora, pomoću grada, županije i svih onih koji su spremni nam pomoći, mi pokušavamo to realizirati. Idejno rješenje za to sve imamo i za ovo na Tromilji i ovo gore. Naš isto sumještanin koji živi u Zagrebu, inače vrstan stručnjak što se tiče toga, gospodin Zdeslav Slavica, je napravio nam to idejno rješenje i njemu u ovom prilikom se isto zahvaljujem od srca. Zahvalio bi se isto tako i svim donatorima poput recimo Produksa, generala Ivana Čermaka, pa zatim gospodina Marka Ivanovića, Ivanala i još grada Šibenika, odnosno do gradonačelnika gospodina Paška Rakića i gradonačelnika Željka Burića. I to bi ovako ukratko bilo to. I još samo bi napomenuo da smo prošle godine, 6.3. tako je, prije onog svog lockdowna, zatvaranja i tako dalje, organizirali okrugli sto. O čemu se radilo na tom okrugli baš, sto? Baš to želim spomenuti, jer percepcija javnosti je bila rujanski rat. Znači, rujanski rat koji je, znate sami kako je to sve teklo i da ja sad to ne idem u široko jer nemamo vremena za to, pa smo mi inzistirali na tome da se i ispriča i ono što je bilo i na području od ovoga kninskog korpusa koji je krenuo s tenkovima prema Šibeniku. Prošli su preko Tromilje i tako dalje, gdje je tu baš branitelji sa tog područja bili su organizirani i branili, mislim, ono s onim što smo tog trenutka imali. Pa smo organizirali okrugli sto u suradnji sa Ministarstvom branitelja. Bio je tu državni tajnik Ministarstva branitelja, bili su branitelji sa svih područja, bilo nas je otprilike negdje oko 100-tinjak i gospodin Stanko Ferić je baš vodio bio konferenca tog svega.
I lijepo smo to napravili i ovom prilikom ja zahvaljujem gospodinu Davoru Gulinu koji nam je ustupio svoj prostor, odnosno atrium, i od srca mu hvala na svemu. Kako je lijepo organizirano, to je otišlo u memorialni centar naše domovine kod gospodina Ante Nazora, to je sve zabilježeno i iskreno kažem, ponosan sam na to što smo to sve napravili tako lijepo, a nadam se i dalje da ćemo ići s tim ciljem i namjerom da što više napravimo, da što više učinimo. Međutim, znate i sami da ova pandemija koronavirusa nas je i sve pogodila i tu više stvarno više jednostavno čovjek ne zna kako bi, šta bi, kuda bi, šta bi pokuša, šta bi ne bi pokuša. Kako su uopće naši umirovljenici koji su sad, odnosno koji su bili hrvatski branitelji još i dan danas jesu, kako uopće oni sada razmišljaju o ovoj korona krizi? Je li ih previše dotukla korona kriza? Pa znate šta, nas nije dotuklo ni onda kad je krenulo to sve, a znamo kad je krenulo, krenulo je to još 89. godine, priprema svih tih zlodjela i nedjela i što se sve kasnije iskristaliziralo i napravilo se i bili smo svjedoci toga i tako dalje. Jer nije svejedno, eto ja sam bio taj sudionik, baš što se tiče tog našeg Rujanskog rata, Šibenskog rata, kad su tenkovi došli na most, gdje sam ja 3 dana prije sa svojim vodom dobio zadatak od zapovjednika 113. brigade da idem u izviđanje što se sprema i kako se sprema. I nije vam bilo svejedno, ja se sad naježim kad pričam, kad čujete kad se upali 24 tenka, 3 transportera, pa kad to krene, pa kad to, ta buka, to je mene bilo prvi put u mom životu da čujem tako nešto i da osjetim, a kamoli koja je to mašinerija, koja je to snaga bila i tako dalje. Međutim, uz sve ono da ne idemo sad naširoko, sve znamo što se dešavalo i kako se dešavalo, hvala Bogu, uspjeli smo. A braniteljima, čujte, nije pokolebalo tada. I ovo sve što se dešava, neki doživljavaju na ovaj način, neki doživljavaju na onaj način, neki su stisnuti, neki nisu, neki su puni ambicija i elana i svega. Međutim, kad ja vidim, recimo, kad se stvori slika percepcije u narodu, vidi branitelja ovo, vidi branitelja ono. A mi moramo biti svjesni, i ja iza toga stvarno čvrsto stojim, da su branitelji jedini koji su dali svoj obol slobodi našoj. I to je ono amen od ozgo. Dali su svoj život za svoju domovinu. I svoje zdravlje i tako dalje. Tako, mislim, govoreći i sam početak, recimo ja sam krenio u MUP-u, pa u 113. brigadi, pa sam 93. otišao u profesionalnu brigadu, čuvenu, slavnu, 7. gardijsku brigadu Pume. Da. Od početka do kraja. Umirovljen sam 2003. godine i tako dalje. Došli su novi, mladi ljudi, poletni, puni snage i energije. Tako. A s kojim problemima se sada hrvatski branitelji najviše suočavaju? Njih tišti ta nepravda. Kad se obrnu oko sebe, onda vidu da su u nekim situacijama nemoćni. Znači, ja uvijek i kad pričam i kad razgovaramo i kad bilo šta o čemu pričamo, ja kažem, ljudi moji, dragi moji prijatelji, vi morate gledati ravno, dignuta čela. Vi se ne morate bojati nikoga. Vi ste svoj život dali, svoje zdravlje, svoje sve. Prema tome, i onda pada se u agoniju. Neki postanu malo agresivniji, neki ne. Neki počnu konzumirati neke stvari koje je alkohol u prvom redu. Što ja uvijek sam protivnik toga i što ja uvijek kad kod sretnem i kad postavi se, imaš, uzmi kopačicu, uzmi motku, uzmi bilo šta. Da, samo to je najlakše ljudima koji žive na selu, ali kako je čak onim ljudima koji žive na gradu i nemaju svoje vrtove? Tu je problem najveći i u razgovoru sa drugim udrugama i tako dalje. Znate šta, svugdje ima, najlakše je biti pametan poslije bitke. Znate. I onda sad puno toga se iskristalizira i ovako i onako.
u gradovima gdje ljudi ne mogu to sebi naći, međutim oni koji mogu, ja uvijek preporučam to i na takav način i prema tim ljudima djelujem. Recimo ta administracija koja je pogađala sve te branitelje naše, pa onda ova percepcija, to što smo već rekli, da dala mu je država mirovinu, eno ga tamo po dućanu pije, opija se i tako dalje i tako dalje. Mislim, to su te stvari koje sam ja protivnik. Međutim, niko neće doći, ono, pa doći u dušu čovjeka pa pitati mu šta ti je, zbog čega je to tako. Treba li ti pomoći? Pomoći, učiniti i tako dalje. Pa, na koncu konca, ja počnem od sebe. Niko nije bezgrešan. Niko na ovom svijetu. Znači, tu je stvar, umjesto... I što sam već naveo i rekao, koliko, ko zna koliko puta. Svi znaju, i mediji, i ovi, i oni, ako nešto se napravi, branitelj, vidi ga, branitelj. Pitan ja sam pitao i novinare, i sa HTV-a, i bilo koga, i svih kuća ovih medijskih. Dobro, recite vi meni, bilo je tu i starijih kolega vaših. Nećemo se uzimati vašu generaciju mlađu koja je došla i tako dalje, koja radi, ali prije. Koji je u onom sistemu mogao reći protiv partije i Tita i komunista? Ajde, molim te lipo, ajde, neka to... Doviđenja, pojede ga noć. A sad branitelji, privilegirani u društvu, imaju sve. Ali pita neko kako je bilo na groblju u Damjanovićima u Velikoj Glavi biti 2 godine po noći, po svemu, po kiši, po blatu, po ovome, po onome, pa oboljevali, pa su ljudi ranjeni, pa su ljudi gubili ruke, noge i tako dalje. Gubili svoje prijatelje na kraju krajeva. Tako, da više o tome. Ja kad mogu pričati, ono se kaže... Ali našim braniteljima zaista trebamo skinuti kapu do poda i zahvaliti za sve ono što su napravili za svoju hrvatsku državu i svoj narod. Vama hvala na tome, Luce, i svaka čast, ja to cijenim i poštujem i ja mislim da to tako treba biti, a sad svak na svoju dušu. Prema tome kako da. Će ko, ali ja mislim da je mali, ne mogu reći polovično, ali mali taj postotak ljudi koji, ali ne treba ni to. Da. Jer branitelji su stvorili i državu i imamo i državu. A ja sam uvijek cijenio onaj pokret kad je pokojni prvi predsjednik, ja to cijenim dan danas i cijenit ću dok god ne umrem. Ja to cijenim, taj pokret koji je ujedinio Hrvate. Ja sam rekao hvala ti Bože, ujedinili se Hrvati, okej. Okay. Međutim, onaj tamo, onaj ovamo, onaj protiv onoga, jaz, ljubomora, zavist, zbog čega, zašto? A svi stanemo u jedan pićerin, što kažu naši stari, jedan pićerin. I svakome treba dva za dva, kako kaže tako, narod. Upravo tako. Dobro, idemo mi malo na veselije teme, može. Nekako mi je ipak okay. Draže pričati o glazbi. Vi ste već od svojih 14 godina, ako se ne varam, u glazbi i čak vas je gospodin pjevač Milo Hrnić pozvao na sve svoje nastupe, vodio vas je doslovce pod ruku, kao svog dvojnika, jesam li u pravu? Pa dobro, Milo, moj prijatelj, moj kum, to svi znaju, on je meni, imao sam ja i manje godina kad sam prvi put nastupio s njime. Koliko ste imali onda, 12? Ja mislim 12 godina. Dobro, 2 godine sam promašila. Dobro, nije uopće sporno, to zna i moj prijatelj Damir isto i tako dalje, znaju šta i kako. Meni, on je bio tada pojam, Grupa Libertas je bila tada pojam, a Lozovac kao Lozovac, evo sad ćemo krenuti od Lozovca. Sve je počelo od Lozovca, koliko ja znam. Točno tako, upravo to. Lozovac je, ja nikoga ne omalovažavam, nikome ne osporavam svoja mjesta, svak voli svoje, to je zakon i Bog. Ali Lozovac u to vrijeme je bio pojam. Ja to slobodno mogu reći. Svi prvo, tako kažu koji prvo kino koje smo imali, što nije imala ni županija. Pa smo imali tvornicu aluminija, pa smo imali nogometni klub aluminij, pa smo imali, ono se kaže, imali smo sve. Imali smo naš biser, a sad nacionalni park, gdje smo mi bili, ali drugčija su bila vremena. I bili smo svi skupa. Niko nije na nikoga puhao, jer sad u ovoj modernizaciji svega, mobitela, Google-a i tako dalje, vi sad za sekundu doznate sve šta, kako, kuda i otkuda.
Ali mi smo rekli, bit ćemo u 3 ure u Krki, bili smo svi u Krki. Mi smo se kupali, mi smo se smijali, mi smo se tukli, mi smo svašta, ali smo uvijek bili skupa. Tako je, bilo je to zajedništvo jedno koje mi mladi ne možemo nikad imati. Ja, nažalost. Daj Bože da to tako bude, da. Jer ja sad kad gledam u kafiću, a vidite i vi to, mislim, to je svi činjenica. Svi su na mobitelu, nitko više ne komunicira usmeno. 4 sjedu, kakva je kava piše na poruku, kakva je kava sidu za solo. Mislim, da ne neka. I od samih, moram i to reći, u Lozovcu, što se tiče zabavnog programa, tu nema hrvatskog estradnog umjetnika koji nije gostovao. Što u Lozovcu, Domu kulture u Lozovcu, nažalost, sad je to sve devastirano, i tako dalje. A što će Lozovčani napraviti po tom pitanju? E, to je ono, to je onaj upitnik što ja kažem, uvijek pođem od sebe. Uvijek je bilo, najlakše je doći u kafić i pričati, trebalo bi ovo, trebalo bi ono, trebalo ovako, trebalo. Ali kad treba ići kucati, kad treba ići moliti, kumiti, nema nikoga. Mi imamo takvu infrastrukturu da nema je niko. Mi imamo takvu poziciju, mi imamo nacionalni park koji je, vi znate sami koliko dolazi u nacionalni park. Imate i nogometno igralište. Imamo nogometno igralište koje je sad devastirano, propalo. I sve se to može pokrenuti. Ali kad bi, nažalost, em što ova pandemija, em što nervoza, em psihoza, em ovo, em ono, ljudi su se udaljili jedan od drugog. Svak gleda sebe, svak se zavuče u svoju ljušturu, svak misli da je Bogom dat. Niko neće da racionalno i trezveno stane pa kaže ajmo ljudi sad pokrenut se malo, pusti sad šta je Marko napravio ono, šta je Pero napravio ovo, to nije važno uopće. Tako, zaboravimo na prošlost, okrenimo se malo u budućnosti. Točno, to su te riječi koje je general Gotovina rekao, sjećate se kad je došao u Zagreb. Da. Ostavimo rad sa strane. Dobro, do duše neke stvari i ne možemo zaboraviti. Ne možemo zaboraviti, to nikad ne smijemo zaboraviti. Domovinski rat mi ne smijemo nikad zaboraviti, jer to je temelj i osnov Hrvatske države. To je amen. Da. Dobro, gospodine Perica, što ćemo mi danas otpjevati? Odnosno vi i vaš prijatelj Damir. Evo, sad će doći moj prijatelj Damir Bukić. Damire, dođi, čekamo te, kao moja, napete puške, rekli moj bi u prijatelj, narodu. Moj školski kolega, skupa smo, ono se kaže, od mali nogu i tako dalje. Sad ćemo vam za početak Dalmacija ovom mogu. Može. Možemo. Izvolite. Tako? Može. Dragi gledatelji, pjevajte i vi skupa s nama. Pitaju me zašto pivam o tom moru, buri jugu. Govore mi kako sanjam obećanu zemlju drugu. Govore mi da se trgnem dok je vrijeme, dok se može, ko da mogu isprat kiše onu davnu sol sa kože. Vidim ja ta oni isti ptica, istu zvijezdu previsoku, opet živi stotina malica. Dalmacija u mom oku, znam da nije bila samo moja, možda sam u sudu Bogu, opet živi stotinama boja. Dalmacija u mom oku, opet živi stotinama boja. Dalmacija u mom oku. Bravo, odlični ste. Damire, moram vas nešto pitati. Najprije mi se predstavite malo, odnosno da naši gledatelji znaju tko ste, što ste, otkad se bavite glazbom i tako dalje. Dobro večer, ja sam Damir Bukić iz Lozovca, živim u Šibeniku. Glazbom se bavim negdje od početka 80. godine. Što glazba za vas znači uopće?
Pa mogu vam reći puno. Cijela moja porodica, svi su, što kažemo, mi ima rečinu, znači svi volu pivati i dobri su pivači. Ja sam samouk, gitaru sam naučio svirati od rođaka iz Intrade, Nikice Gregova. I cijela ta, kažem, moja porodica sa, evo, sa porodicom Gulina, Perice, mog prijatelja, su u mladosti su se družili i pivali skupa. I tako je, valjda, to ostalo i dan danas, da smo povezani i prijatelji, volimo pismu i volimo tako dalje. Koliko već godina zajedno nastupate? I gdje ste sve nastupali? Što se tiče toga, pivao mi od uvijek skupa to. Što, tu sad jedan onaj, da se kažemo, eto je sad, mi smo non stop uvijek skupa. Kad treba, mi smo skupa. I ja, i on, i njegov brat, i moja dva brata, i moja dva brata još, koja su, to zna i Damir, a znate i vi, ovaj, Goran je stariji, Zdravko je srednji, pjevaju u ansamblu Bonaca i dugo oni to već rade i tako dalje. A onaj period dok smo mi bili, ono još kao dica i tako dalje, mladići, skupa smo non stop svaki dan i tu još moram nadodati njegovu pokojnu rodicu Bojnu, počivala u miru, koja je uvijek isto pjevala s nama, koja je bila je vrhunski glas i tako dalje. A što se tiče opet svih tih prvih glasova... Ali ne, jedan nastup vam je morao ostati u nekom dubokom sjećanju. Koji je to nastup? I velika je razlika između vaših nastupa dok ste bili djeca i sada. Nama je svaki nastup, jer mi smo prilazili svakom nastupu kad smo kod pjevali. Sad bi bilo glupo da kažem, meni je nešto sad posebno. Nama je, jer mi smo uvijek pjevali iz srca i duše. Uvijek je bila borba za nešto dokazati se, pogotovo tada u toj nekim početcima našim. Znači uvijek si mora biti bolji od nekoga, težija si da budeš bolji za neku nijansu, za klasu, za ovo. Mi smo uvijek, ja sam uvijek rekao, mi nikoga nismo podcjenjivali, mi nikome nismo mogli svaka čast svakome. Ok, a u toj estradi, vi znate i sami šta i kako. Tu uvijek isto ima podmetanja nogu i tako dalje i tako dalje. Sada to ne govorim, jer recimo, evo, vi ste mene pitali za Mila Hrnića, mog prijatelja i tako dalje. On to zna, on je nama, recimo meni, moje braći, napisao dvije pjesme. Koje su to? Ljubav pjesmi, jedna se zove, i Svirajte mi prijatelji. To smo mi snimili, mi smo išli kod njega u Dubrovnik, on je to nama od srca i duše sve to dao, vidio je u nama taj talent i tako dalje. I ovaj, mi smo to snimili kod Nene Vilovića u Splitu, u studiju, Joško Banov je napravio Zorice Konđe i tako dalje. Međutim, kad je to otišao u Croatia Records, kod Siniše Škarice, ja iznimno cijenim, to je enciklopedija što se tiče glazbe, od roka... Glazbena enciklopedija. Točno tako. Da. Međutim, znate ono, kad nema ko da te... Op, džaba da te gurne džaba nogom ti u možeš ti, tri točke. Možeš ti biti bogom dat, ali jednostavno nije prošlo. A meni ni dan danas nije bilo jasno zašto to nije prošlo kad su mnogi prolazili. Međutim, koliko para, toliko muzike. To je bilo tako i to je činjenica, to je istina i to je tako. Jer recimo, ja i moja braća i njegov brat Nikica, koji ima na gostionu restoran... Na Tromilji i tako dalje. To nikad neću da, i baš sa njemu kad smo vamo dolazili, rekao sam, sanjao sam taj naš put u Borovo, odnosno Vukovar, gdje smo išli na prvi glas Jugoslavije. Mi smo prvo pobjedili, mi smo bili u Daruvaru na prvom glasu Hrvatske, pa smo tu pobjedili, pa smo otišli na prvi glas Jugoslavije. I ono što sa u Kaštarima, to je bilo Dalmacije i tako, tu smo pobjedili isto s ovom drugom pismom koje ćemo sad naknadno otpivati, ali to doživjeti, taj put, to sve tamo, i tu emociju ljudi, jer ja inače kad pivam, i mi svi, mi pivamo iz srca i duše. I sad kad smo mi izišli na binu,
na binu i otpjevali. Ja sam pjevao tu pjesmu s Bogom prijatelji moji. Oni su bili kao prateći vokali meni. A onda smo mi sva četiri pjevali Šorbe po Baguli. I sad tu je bila Maja Blagdan, curica, tada je bila curica. I normalno bilo je, ja sam bio drugi, a naš četvorca smo bili treći. Ali kad sam ja izašao i tu emociju ljudi u toj dvorani. Osjetio. Tu je bilo sad, ne mogu reći, 4-5 tisuća ljudi. I ja sam počeo pjevat, oni nisu stali pjesat. I to je bilo, i onda je na koncu prevagnulo je to da je Duško Lokin dao Maji Blagdan i onda ga je Tereza Kasovija napala zbog toga. I onda je došla ona k nama, to je naša jedna diva, to mi znamo svi. I ona je rekla, momci, ne bojte se, bit će vama pjevanja, vi možete pivati kod hoćete, a ovo je sad ovako, kako je i šta ćemo sad, nema šta. I dobro, je... ali nećemo sad previše pričati o onome lošem što se na primjer dogodilo. Idemo mi na sljedeću pjesmu, koju ste nam pripremili za danas? E to je ova, s Bogom prijatelji moji, koja meni uvijek u duši i tako. Evo. I ostaće do smrti, uvijek, sigurno. Puno vina, puno pisme, u dvirići cijela mladost moja stade. Došlo vrijeme da se ide, sud pokleta ča mi dade. Ne zatvaraj, majko, škura, pusti dušu da katica nebom luta. Cili svica ti ja vidi, al evo tek sam stiga na poputa. S Bogom prijatelji moji, ovo mi je zadnje lito. Nek se pije, nek se piva, da mi duša zaboravi tilo, kako nam je lipo bilo, kako nam je lipo bilo. Sud pokleta, brice mora, mila majko, čovjek nije stina. Kad ne mogu živit tako, bolje da me onda nima. Kad ne mogu živit tako, bolje da me onda nima. Odlično. Evo još, Damire, za vas jedno pitanje, samo to mene osobno zanima, a vjerojatno i neka od gledatelja. Zašto mnogi ljudi znaju reći za neke glazbenike, odnosno pjevače, da imaju divan glas, a nemaju dušu? Kako biste mi to komentirali? Zatekli ste me malo. Pa danas dosta ljudi mladi misli da ako napiše neko dobru pismo i da će ta pisma biti dobro izvedena, a za izvesti dobru pismu, ja smatram još uvijek da treba biti, da čovjek mora iznijeti dušu, znači mora iznijeti tu pismu, mora je doživjeti, da ta publika... Mora je osjetiti u sebi. Tako je, da ta publika koja sluša tu pismu, neko će doživjeti nekako drugčije, neće svak doživjeti to isto. Ali mislim da ako izvođač izvede dobru pismu, ako da sebe u nju, da će to publika osjetiti i nagraditi. Što vi mislite, Perice? Slažete se? Apsolutno. Duša. Duša u svakoj... Onaj ko piva, ja ne mogu zamisliti, recimo, ja se uvijek i od mali nogu, pa do danas, evo i sada, evo ja sad kad sam ovo piva isto s mojim prijateljom Damirom, ono, naježdi se, prođu sve osjetiš, emocije. Moraš, duša, srce. Kad čovjek daje to, onda je pjesma može biti i ovakva ili onakva, ali ako ti nju otpivaš od srca i duše, onda je to to. Ja opet ponavljam, ne usporavam ja nikoga, da pače svaki ima svoju viziju gledanja tog svega, ali ja ne mogu. Ja jednostavno i pivao sam i po terasama hotela, i svadba, i evo skupa, i on sa mnom, i tako dalje.
kad ti vidiš, kad ti osjetiš tu publiku, kad ti osjetiš te ljude, kako oni sa srcem i dušom to prihvaćaju, i onda znaš, ko bi ja bio da ja sad glumim nešto, ja sam to samo otpivao i doviđenja. Nije, to meni nikako nikad nije išao ni će ići. Ja sam takav, drugi su možda drugačiji, ja i on to tako gledam. I rekli smo to tako. Dobro. Dragi moji gosti, nažalost smo došli do kraja ove emisije o kreativnosti. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Hvala vama, Luce, i svako dobro jedi. Hvala puno također. Dragi gledatelji, bili su to naši lokalni glazbenici Damir Bukić i Perica Gulin. Nas troje vas kao i uvijek lijepo pozdravljamo i ostanite nam i dalje uz program Televizije Šibenik.